evo, drugari, kao što sam obećala, čas muzičke kulture. Ulazimo u mjesec juni, počinje novogodišnje doba, počinje vaš raspust, a mi ćemo u to se uploviti jednom divnom pjesmom koja se zove Cvrčak i Bubamara. Pa poslušajmo je zajedno. Pokraj šume jednog dana, kad su cvale boje ljeta, plakat stala buba Mara na vrh plavog nježnog cvijeta. Da li se itko mene sjeća, kad sam tako sitna mala, da sam barem malko veća, ne znam što bih za to dala. Slušam kako pjesme slave, vrapca metu puža zeku, sve od reda mudre glave, svatko već ima pjesmu neku. Kad to začu cvrčak stari, stvori začas pjesmu novu, i sad on o buba Mari pjeva svijetom pjesmu ovu. I dragi moji drugari, zapjevajmo ovu lijepu pjesmu. Potrudite se da tačno naučite melodiju, a posebno njen uvod možete zviždati. Znam ja da vi svi dobro zviždite, pa pokušajte i tu melodiju zviždati. Dodajte muzičku pratnju ovoj pjesmi s vašim instrumentima. A doživljaj ove lijepe pjesme možete i naslikati. Naravno, tehniku izaberite sami. Uživajmo u pjesmi, igri i vašim radovima. I vidimo se na sljedećem času. Doviđenja, djeco!